cijela ova priča Večera s porukom je upravo to, da se družimo, da se osvijestimo i da pošaljemo poruku i ne samo poruku nego i pomoć onima kojima to treba. Jako mi se sviđa projekt, mislim da je to nešto novo u Hrvatskoj, a mislim čak i na nekakvoj svjetskoj razini. Jako je bitno da pomoć bude nekom konkretnom, da je pomoć mjerljiva imenom i prezimenom, a naravno uvijek je dobro podsjetiti ljude da treba učiniti nešto dobro i da to nije velik problem ako odluči. Lijepo je, večeras na primjer dosta je onako opušteno, ljudi se druže, razgovaraju o nekim projektima i pošto je uvijek humano, ja sam uvijek za. Ovaj projekt teži za tim da kroz cijelu godinu se događa nešto u čemu bi svi mogli sudjelovati, rekla bih čak i cijela Hrvatska na neki način, i doprinijeti da stalno nekim osobama koje je to potrebno uistinu možemo i pomoći, a ne da ih se sjetimo samo u određeno doba godine. Zato mislim da je stvarno najbolje osmišljen projekt zadnjih puno godina. Ovaj projekt je super zamišljen i izvrsno da se ljudi povežu i zaista da možemo zajedno napraviti puno dobrih stvari. Nekako mi svakodnevna pojava taj humanitarni rad, tako da mi je drago vidjeti u stvari nekakvu osviještenost kod mojih prijatelja koji se bave nekim drugim poslovima u želji da se pomogne onima koji su potrebni. Mi umjetnici, recimo tako umjetnici rekli, bez obzira da li bili pjevači, modeli, manekeni, dizajneri. I evo ovo je prilika sada da pokažemo i tu svoju humanitarnu stranu i zaista čestitam organizatorima na ovoj ideji. Projekt Večera s porukom nam se jako svidio, dosta je inovativno. Mislimo da će to biti jedno jako zanimljivo druženje u narednoj godini i već imamo neke varijante možda gdje bi to održali i eventualno kome bi donirali prihode od te humanitarne večere. Pa mislim da se radi o jednom sjajnom projektu gdje dobivaju svi i onaj prvi smisao akcije je humanitarni, znači dobivaju udruge, ljudi, djeca, organizacije koje imaju potrebe za pomoć, dobivaju restorani koji nas ugošćuju. Čim smo čuli za ovu priču smo rekli od početka da je jedna sjajna ideja. Imamo veliki krug ljudi, imamo veliki krug poznanstava, imamo veliki krug poslovnih partnera i vjerujem da će svaka večera koja bude u našoj organizaciji proći u jednom dobrom druženju, u zadovoljstvu i u velikoj pomoći onima kojima je potrebno. Mi humanitarni moramo biti u svakoj situaciji, da li to bilo na ulici, da li to bilo u svakoj normalnoj životnoj situaciji. Ali ovo je jedini koncept koji je osmišljen i logistički i na sve moguće načine, znači da ima taj dugi kontinuitet. Mi moramo pomagati, a ljudi koji imaju dobro srce pomažu uvijek. S obzirom da se preko 30 godina bavim javnim poslom, strašno puno udruga znam koje su mi drage, puno imam prijatelja tamo i bit će vrlo teško odabrati. Ja imam dosta tih udruga s kojima radim, a u ovoj situaciji bi to bila vjerojatno Film Mladi Hrkač.